neki novi val, dakle ovo je sad novo, prošireno, dopunjeno izdanje gdje ima dosta sliska. Sve ono što je činilo i glazbenu i društvenu, pa rekla bih i ovu nezavisno aktivističku scenu. U našoj domovini bilo biti mlad krajem 70-ih i početkom 80-ih. Punk nam je dao slobodu izražavanja, mogli smo svirati, pjevati, pisati, piti i plesati kako smo htjeli, premda naša juvenilna rebelija mnogima nije bila po volji.